otvaram 407. svečanu i redovnu sjednicu Znanstveno-nastavnog vijeća Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu. Poštovane dame i gospodo, drage kolege i prijatelji, velika mi je čast da kao prvi dekan ovog fakulteta u samostalnoj, suverenoj, neovisnoj i od svijeta priznatoj Republici Hrvatskoj vodim ovu svečanost dodjele spomen diploma i priznanja Elektrotehničkog fakulteta te nagrada Josip Lončar za prethodnu školsku godinu. Znanstveno-nastavno vijeće ovog fakulteta odlučilo je da svake godine po uzoru uglednih sveučilišta u svijetu podijeli diplomiranim inženjerima elektrotehnike u Zagrebu spomen diplome i to onima koji su diplomirali prije najmanje 50 godina. U pomanjkanju podataka o svim diplomiranim možda su neki od kolega ovaj puta izostavljeni. Ako se to i dogodilo, bit će prilike da im se spomen diplome dodijele naknadno. Za sada smo uspjeli stupiti u kontakt i prikupiti podatke od 19 kolega, od kojih su 13 kolica ovdje. Uvjereni smo da doprinos svakog od svečara je bio velikog značenja kako za razvoj elektrotehnike, tako i za pedagošku djelatnost u ovoj našoj djelatnosti, što je jedan od temeljnih razloga za dodjelu spomen diploma. Kao primjer vašeg konkretnog djelovanja neka posluži slučaj u kojem su čak četvorica od ovdje prisutnih meni kao svojim učeniku i studentu prenosili svoja znanja. Uvjeren sam da ovaj primjer u osnovi vrijedi za svakoga od vas i to mnogostruko. Nabrajati sve vaše doprinose u struci i znanosti bilo bi ovdje u ovom trenutku nemoguće. Svime što ste u svojoj dugoj profesionalnoj djelatnosti učinili, ovaj fakultet se ponosi i duboko vam zahvaljuje. Mladima pak poručujem da se ugledaju na svoje starije kolege, na svoje iskusnije kolege i da slijede njihov primjer u radu i poštenju. Podcrtavam se u ime Elektrotehničkog fakulteta i u svoje osobno ime i u ime mojih prodekana promotora zahvaljujem i želim još mnogo godina aktivnog djelovanja i zadovoljstva u radu, mnogo zdravlja i čvrstih veza sa ovim fakultetom.
Vladimiru Muljeviću. Vladimiru Muljeviću, rođenom
zahvalim dragom fakultetu na ovoj do sada neviđenoj pomogućnosti, neviđenoj prostavi. Prošle su mnoge godine, pa već se mnogi ne poznamo. Ima nas tu koji smo evo u 82. godini života, ima puno, puno mladih, a svi smo zapravo jednaki, svi smo prilike jednake studije prošli. A ovi mlađi daleko napredne studije nego mi stariji, ali svi smo uvijek, nadam se, vršili pošteno svoju dužnost. Moramo priznati da je ovaj naš fakultet uvijek bio na visini. Ja sam imao prilike u životu da upoznam neke druge fakultete i ljude drugih fakulteta, a možda i neke naprednih zemalja, ali sam vidio da su brige mnogih naših profesora stvarno bile na velikoj, velikoj visini. A pogotovo možemo ne samo očekivati, nego i biti sigurni da u današnjoj našoj slobodnoj domovini to će još doći na daleko veći nivo i da će sljedeća proslava dati i još kvalitetu. Ja se lijepo zahvaljujem. U zajednici sa fundacijom SAPE. Za korisnike u cijeloj Hrvatskoj
Hrvatskoj iz različitih područja znanosti poslano je tijekom 1991. godine oko 41 tisuća znanstvenih poklon knjiga i udžbenika u vrijednosti 2 milijuna američkih dolara. Od toga je naš fakultet dobio 760 knjiga iz područja elektrotehnike i računarstva. U znak priznanja za doprinos razvoju elektrotehnike, ovaj zahtjev na završnom dijelu ovog svečanog dijela sjednice podijelit će se nagrade Josip Lončar. Da vas ne bi previše zamarao, manje više, uvjeren sam da svi znaju ko je profesor Lončar, ali samo jedna rečenica o tome. Akademik, profesor dr. Josip Lončar je jedan od osnivača studija elektrotehnike u Hrvatskoj, čiju ćemo 100. godišnjicu rođenja uskoro u suradnji sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti proslaviti. Pa evo, na neki način i sa ovim počinom. Tako da molim sada prodekana profesora Perkovića da pročita odluku znanstvenog nastavnog vijeća i da podijelimo nagrade Josipa Lončara. Znanstveno nastavno vijeće je Fakulteta elektrotehnike u Zagrebu i na svojoj 406. redovnoj sjednici dodijeli nagrade Josip Lončar za školsku godinu 1990-1992 sljedećim studentima i nastavnicima ETH. Prvo, pismena priznanja dodjeljuju se za uzoran uspjeh na prvoj godini studija Radova Centeru. Thank you.
Solniku za značajan doprinos u razvoju nastave i znanosti na nekom fakultetu. Našeg fakulteta, kad kažem da smo imali veliku sreću u
nešto, nisam ambasador, da god ne dođe agreman i tako dalje, ali sam ja tada nastojeći da se možda ipak obranim od toga rekao, pa ja sam, gospodine predsjedniče, samo sveučilišni profesor, pa on je govorio, pa a, ko je ko? I nije čekao moj odgovor, pa rekao, pa i on je profesor sveučilišta. Dakle, ne mogu se obraniti na taj način. Međutim, to je za mene ipak bio šok da jedan sveučilišni profesor i to elektrotehnike, dakle tehničkih znanosti, uđe u diplomaciju, to bi dobro znati da mi baš nismo se učili biti posebno nekakve diplomate od karijere. Sad kad bi šokirali opet sa ovim, ne mogu reći mi je žao, naravno da mi je drago, osjećam se kod dječarac kad ono dobije nakon četvrtog razreda pučke škole nagradu tako da može tri sladoleda recimo kupiti, da bo ipak malo više. I naravno, od srca, mogu fakultetu, hvala, ja računam da se ja s ovim rastavim od fakulteta, i naravno računam da me nije s ovim fakultet. Ja svojim srcem i svojom djelatnošću dalje ostajem čvrsto povezan s ovim fakultetom. 31 godina mog djelovanja na fakultetu, čini mi se da ne može ostati u meni nikako bez traga, jednostavno se to kad bih ja htio ne može izbrisati. A osim toga zašto bih htio, ovaj fakultet je moja druga obitelj. Ako bi ono prva obitelj koju sam zasnovao, onda je ovo porodica, kako se to obično razlikuje, obitelj i porodica. Pa ja se nadam da vas, da i dalje s vama ostajem u zajedništvu i da vas neću u svijetu obrota. Puno vam hvala. Bravo. Ali isto ovako.